Zahvaljujem se Marija, dragi gledatelji televizije Zapad, dragi vjernici. Danas crkva slavi svetkovinu krštenja gospodinova. A u našim crkvama slušat će se sljedeći ulomak iz Evanđelja po Mateju. U ono vrijeme dođe Isus iz Galileje na Jordan Ivanu da ga on krsti. Ivan ga odvraćaše, ti mene treba da krstiš, a ti da k meni dolaziš. Ali Isus mu odgovori, pusti sada, da dolikuje nam da tako ispunimo svu pravednost. Tada mu popusti. Odmah nakon krštenja iziđe Isus iz vode i gle, otvoriše se nebesa i ugleda duha Božijega gdje silazi kao golub i spušta se na nju. I eto glasa s neba, ovo je sin moj, ljubljeni, u njemu mi sva milina. Braćo i sestre, ovdje u ovom evanđelju koji opisuje današnji blagdan krštenja gospodinova, vidimo Ivana, krstitelja koji propovjeda u pustinji, propovjeda na obraćenje. I zanimljivo da Isus, iako je svjestan svoga sinovstva, da je Boži sin, iako je svjestan da njemu čak obraćenje nije ni potrebno, jer sam je bio pravedan, on dolazi, staje u red grešnika i u tom redu čeka da ga Ivan krsti. I kad dolazi do Ivana, Ivan se prvo buni da ga ne želi krstiti, da nema potrebe. Isus kaže neka. Isus, iako možda je mogao na drugačiji način nama pokazati put obraćenja, on želi i solidarnosti prema našoj bijedi, prema našoj grešnosti, s nama podnijeti i taj teret, stati u red za obraćenje. Priznati se grešnikom, iako on to nije. Stoga mi, braćo i sestri, koliko god nam bilo nekad teško priznati neku našu manu, slabost ili grijeh, neka nam ovaj današnji blagdan i Isusov primjer u tome pomogne da bez straha, bez nelagode priznamo svoje grijehe i da dopustimo da i u naš život uđe obraćenje i da po obraćenju živimo novost. Novost života u Isusu Kristu. S ovim riječima želim vas pozdraviti i zaželjeti vam ugodnu i blagoslovljenu nedjelju.